Dobar vam dan, dragi gledatelji, na početku još jednog tjedna. Nadamo se da ste se uspjeli odmoriti preko vikenda i da ste spremni za nove radne pobjede. Nama danas u goste dolaze pobjednici najmasovnijeg natjecanja Crvenog križa u Hrvatskoj, i to gradskog i međuopćinskog. I ovoga ponedjeljka kuhaćemo te ćemo vas pobliže upoznati s nekim aktualnostima koje bi vam mogle koristiti. No prije svega upoznat ćemo vas s najnovim vijestima iz Hrvatske. Zbog obimnog dnevnog reda koji ih očekuje do uskršnje stanke, saborski zastupnici plenarni radni tjedan umjesto uobičajene srijede započinju danas. A u utorak bi konačno trebala biti i sjednica saborskog odbora za ustav na temu amandmana na prijedlog novog saborskog poslovnika. Tjedan će započeti raspravom o konačnom prijedlogu zakona o obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu kojem je cilj definirati OPG kao prepoznatljiv i prihvaćen organizacijski oblik poljoprivrednika te proširenje djelatnosti OPG-a, razvoj vlastitih kapaciteta u proizvodnji kao i omogućavanje gospodarskog rasta, razvoja i restrukturiranje OPG-ova i poljoprivrede. Predloženim zakonom proizvodni resursi kao što su traktori, kombajni, stoka neophodni za obavljanje poljoprivrede bit će zaštićeni od ovrhe, kao i imovina nužna za obiteljski život i stanovanje. Registar OPG-ova će biti javan kako bi se točno znalo tko što i koliko proizvodi. Udruga manjinskih dioničara pozdravlja evidentan zaokret u pristupu novog izvanrednog povjerenika za Agrokor Fabrisa Peruška, koji je od prvog dana, kako priopćavaju, očigledno usmjerio napore u postizanje pravične i zakonite nagodbe, a ne vođenje osobnih bitki poput njegovog prethodnika. To je vidljivo iz činjenice da je u manje od 10 dana gospodin Peruško prepoznao svu nelogičnost taktičkog osporavanja osnove tražbina Sberbanke i ozbiljno se približio uključivanju isto u postupak nagodbe, što će u konačnosti zasigurno doprinijeti kvaliteti cjelokupnog procesa, poručuju manjinski dioničari. Udruga je uvjerena kako će u svrhu postizanja zakonite nagodbe novi povjerenik ispraviti i ostale nelogičnosti i nezakonitosti koje je bivši povjerenik namjerno ili iz neznanja učinio ili propustio učiniti, zaključuju u svom priopćenju. Predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika Silvano Hrelja, komentirajući najavljenu mirovinsku reformu, ocijenio je nedopustivim povećanje penalizacije za odlazak u prijevremenu mirovinu, dok pozitivnim smatra reviziju beneficiranog radnog staža. Ono što je nedopustivo je povećanje penalizacije i skraćenje roka za odlazak u prijevremenu mirovinu s 5 na 3 godine, jer to ne donosi ništa za državni proračun, a donosi novu veću doživotnu penalizaciju za građane, izjavio je Hrelja na marginama 7. izvještajne tematske konvencije SDP-a. Kao najkvalitetniji dio najavljene reforme drži reviziju beneficiranog radnog staža. Oni koji su do sada imali beneficirani radni staž zasigurno neće biti ugroženi. Radi se o nekom budućem uređenju jer doista neke tehnologije više ne postoje, kazao je. Što se tiče najava o uvođenju nacionalne mirovine, Hrelja ističe još je puno nepoznanica, odnosno nije jasno jesu li u igri imovinska prava ili samo prihodovna prava koja bi ju definirala. Možda netko nema staža, ali ima prihode od nekretnina. Dakle, puno je nepoznanica i još u fazi dobrih želja. Rekao je to dodavši da je ministar već pokazao spremnost surađivati. Udruga roditelja vitalno ugrožene djece Kolibrić i Udruga za pomoć djeci i obiteljima suočenim s malignim oboljenjima krijesnica u ime svojih štićenika i svih građana koji će u budućnosti trebati sredstva Fonda za inovativne terapije uputili su predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću priopćenje u kojemu stoji kako je prošlo 100 dana od njegova obećanja da će donijeti sustavno rješenje za liječenje djece. Sve što se od tada do danas učinilo je otvaranje računa i poziv građanima da uplaćuju novac, odnosno prikupljanje sredstava od onih istih koji plaćaju premijera i ministre da rješavaju njihove probleme, priopćile su udruge. Podsjećaju kako je nakon prosvjeda udruge Kolibrić i održanog 30. studenog 2017. godine na Trgu Svetog Marka njihove predstavnike primio premijer
premijer, te obećao da će u roku 2 tjedna ministar zdravstva Milan Kujundžić izaći s prijedlogom kojim će se sustavno riješiti njihov problem. Ministar je otvorio žiro račune i pozvao građane i tvrtke da uplaćuju novac, a vlada još nije uplatila niti kunu, ističu. Europska zdravstvena organizacija u svibnju i lipnju odobrila lijekove za oboljele od neuroblastoma, odnosno spinalne mišićne atrofije. Majka prvog djeteta oboljelog od spinalne mišićne atrofije koji je primio lijek Spinrazu u listopadu prošle godine, nedavno je u javnom pismu opisala napredak djevojčice te i pozvala vladu da pomogne i drugoj djeci uz upozorenje da oni vremena nemaju. Vukovar je simbol otpora i pobjede. Zaslugom branitelja Vukovara danas živimo u miru i slobodi. Rekao je to ministar obrane Damir Krstičević u Vukovaru na svečanoj akademiji održanoj u povodu obilježavanja Dana branitelja Vukovara. I tom prilikom, kao i na polaganju vijenaca za sve one koji su dali svoj život za neovisnu Hrvatsku, naglašena je uloga branitelja Vukovara u Domovinskom ratu, no i potreba da se danas zajedništvom i domoljubljem gradi bolja Hrvatska. U tom trenutku još uvijek u onoj državi, u onom sustavu trebala neizmjerno velika hrabrost i ljubav stati nenaoružan, postrojiti se pred očima svih službi i doušnika iz onog vremena koji znate koliko je puno bilo. I molim i predsjednicu i vladu i sabor da se Slavonija više ne mora i natit i boriti, nego da se svi zajednički uključimo i borimo i vratimo Slavoniji duh koji je nekad imala. U organizaciji Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta i Hrvatske gospodarske komore u Vinkovcima je u okviru tjedna prava potrošača edukacijom za gospodarstvenike obilježen Svjetski dan potrošača. Tjedan prava potrošača održava se u još 6 hrvatskih gradova s ciljem pružanja svih informacija o propisima iz područja zaštite prava potrošača i njihovog što lakšeg ostvarivanja. Pri sudu časti u Hrvatskoj gospodarskoj komori kao i u obrtničkoj, svi gospodarstvenici i obrtnici imaju mogućnost sporove riješiti mirnim putem, bez sudova. Poručeno je između ostalog i to prilikom obilježavanja. Ono sve što vam se dogodilo u vašem poslovanju možda ne treba odmah pokrenuti parnicu, ići na sudove, znamo da je to i dugotrajnije i skuplje. Pa evo, ja ovim putem pozivam sve koji su ušli u nekakav problem i trebaju nešto brži put rješavanja tog spora da ipak se obrate našem centru za mirenje pri HGK. U obrtnom registru vi možete dobiti podatak ako netko vama nudi, znači, vodoinstalaterske radove. Vi točno vidite u obrtnom registru koji je na internetu da li je on kvalificiran za te radove. Znači, mi imamo među obrtnicima ljude koji su položili majstorski ispit i koji imaju oznaku, znači 5 u registru, znači u obrtnom registru. Iz te oznake 5 se vidi da je on položio majstorski ispit za vodoinstalatera. I vrijeme danas. Promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima i mjestimičnom kišom, češćom na Jadranu i uz njega. Lokalno su mogući i pljuskovi te grmljavina ponajprije u Dalmaciji i Slavoniji. U središnjoj Hrvatskoj očekuje se najviše suha i sunčana vremena. Puhaće umjeren, ponegdje jak jugozapadnjak na Jadranu i jugo. Najviša dnevna temperatura većinom od 15 do 20 stupnjeva Celzijevih. U Gorju i na sjevernom Jadranu nešto niža. Pogledajmo i grafički prikaz vremena. Thank you.
U nastavku ćemo provjeriti i stanje na hrvatskim prometnicama. Pozivamo vozače na pojačan oprez na sljedećim autocestama. A3 Bregana Lipovac kod čvora Sveta Nedjelja u smjeru Samobora zbog prometne nezgode. A7 granični prijelaz Rupa čvor Dirač je zbog ulja na kolniku zatvoren je vozni trak u smjeru Zagreba. Na državnoj cesti između Gerova i Delnica u mjestu Gerovski kraj vozi se jednim trakom na izmjence zbog prometne nezgode. Kolnici su mjestimice mokri i vlažni i skliski. Magla smanjuje vidljivost u Gorskom kotaru, a ima i na autocesti A6 Rijeka Zagreb između čvorova Kikovica i Bosiljevo 2. Mogući su i odroni. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama te održavaju sigurnosni razmak između vozila. Za sav promet zbog radova zatvorene su sljedeće ceste. U Karigadoru, Taru i na dionicama Vodnjan Pula te Zambratija Umag kod ulaza u kamp Stella Maris. Hum na Sutli Kostel, Visočane Poličnik, Knin Plavno u mjestu Radljevac, Smrekar i Zamost. Prema privremenoj prometnoj regulaciji zbog radova vozi se na sljedećim cestama. Karakašica Suhač u Vukovaru u ulici Priljevo na Jadranskoj magistrali DC8 u mjestima Murvica Gornja, Podstrana, kod Omiša, Slivno, Doli i od skretanja za glavni terminal u zračnu ruku Dubrovnik u dužini od 200 metara. Brezovo polje, Donji Žirovac u mjestu Kravarskog, cesta kod mjesta Smreće kod Čabra, te Davci čvor Ivanić grad u mjestu Šumečani, Đakovo Budrovci između mjesta Hromec i Đurmanec. Zbog zimskih uvjeta obvezna je zimska oprema na motornim vozilima, a promet je zabranjen za kamione s prikolicom i tegljače s poluprikolicom na sljedećim cestama. Kupja Kravna Gora i Mrkopalj Tuk. Za sav promet zbog snijega zatvorene su ceste Velika Jankovac, Stankovac Jame, Bogić Brdolička Asenica te Jasenak Stalak. Do 1. srpnja 2018. godine za sav promet zatvoren je granični prijelaz Vitaljina zbog radova. Moguće je koristiti i granični prijelaz Karasovići. Granični prijelaz Harmica sa Slovenijom zatvoren je za teretna vozila teža od 7,5 tona. Na graničnim prijelazima sa Slovenijom, Macelj, Bregana i Pasjak, teretna vozila na izlazak iz Hrvatske čekaju 2 sata na graničnom prijelazu Macelj, a na Bregani i Pasjaku po sat vremena. Želimo vam sretan i ugodan put ukoliko na njega krećete, a u nastavku našeg programa možete pogledati i servisne informacije. Prvo ovo tjednu pjesmu danas za vas smo izabrali motivirani ovim temperaturama u plusu koje su, vjerujemo, mnogi dugo iščekivali. Poslušajte u nastavku programa Najbolje hrvatske tamburaše i pjesmu Zamiriši Slavonijo. Doći ću ti jednom ko sin majci, s dugog puta umoran u duši, donijeću nedosanjane snove, što i život s godinama sruši. A ti budi prkosna i lijepa, od proljeća satkam plašt odjeni, dočekaj me, obriši mi suze, kad se vratim po mir izgubljeni, kad se vratim po mir izgubljeni. Zamiriši Slavonijo bagremom i trešnjom,
okiti se dukatima i šokačkom pjesmom, zagrli me livadama i rosom na svijetu i pokri me nebom najljepšim na svijetu. Doći ću ti jednom kad sve prođe, kad sve želje budu iza mene, donijeću ti u očima tugu i srce što bez ljubavi vene. A ti budi prkosna i lijepa, od proljeća savkam plašt odjeni, dočekaj me, obriši mi suze, kad se vratim po mir izgubljeni, kad se vratim po mir izgubljeni. Zamiriši Slavonijo bagremom i trešnjom, okiti se dukatima i šokačkom pjesmom, zagrli me livadama i rosom na cvijetu i pokri me nebom najljepšim na svijetu. Zamiriši Slavonijo bagremom i trešnjom, okiti se dukatima i šokačkom pjesmom, zagrli me livadama i rosom na cvijetu i pokri me nebom najljepšim na svijetu i pokri me nebom najljepšim na svijetu. Dragi gledatelji, u našoj rubrici Kuhajte s nama, koju imate priliku gledati svakoga ponedjeljka, saznajte kako pripremiti kolač od mrkve, koji vam možda na prvu zvuči i djeluje čudno, no vjerujem ako ga probate da će mnoge razuvjeriti. Dobar dan, ja sam Tihomir i u današnjem druženju pravit ćemo jednostavan kolač od mrkve. Za kolač od mrkve nam je potrebno tostirani orasi, reducirani sok od mrkve, mrkva, muškatni oraščić, cimet, korica naranđe, prašak za pecivo, glatko brašno, šećer kristal, ulje, sol i maslac za mazanje posude. Prvo ćemo u posudu staviti sve suhe sastojke. Žličicu muškatnog oraščića, žličicu cimeta, promiješat ćemo sastojke.
Zatim ćemo staviti mrkvu. Koju smo naribali na trenicu. Naribat ćemo koricu naranđe. Zatim dodajemo sok od mrkve koji smo reducirali na 150 grama. Dodajemo ulje. I dodajemo orase koje smo prethodno testirali. Ovakvu masu ćemo dobro izmiješati. Ako je masa presuha, slobodno možete malo maslaca dodati. Zatim ćemo uzeti tepsiju koju ćemo staviti kolač. Namazat ćemo je dobro sa maslacem. Zatim ćemo staviti papir za pečenje. Koji ćemo isto premazati maslacom. I u takvu pripremljenu posudu za pečenje stavljamo kolač. Poredimo masu. I stavljamo peć u zagrejanu pećnicu na 190 stupnjeva. Stavljamo na pola sata. I evo, 40 minuta je prošlo, idemo provjeriti šta je sa tortom. Kolačem, ne bitno. Provjerit ćemo sa štapićem da li nam je kolač pečen. Evo ga, kolač je pečen. I ostavit ćemo ga da se ohladi.
evo ga, naš kolač od mrkve je gotov. Dobar tek. Na početku emisije spomenuli smo vam korisne informacije, a jednu takvu donosimo u sljedećim minutama. S ciljem prilagodbe radnog vremena dječjih vrtića zaposlenim roditeljima Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku najavilo je objavu javnog poziva za financiranje smjenskog rada u dječjim vrtićima diljem Hrvatske. Značilo bi to rad vrtića u dvije smjene u kojima roditelji iskažu potrebu za tim. Grad Vinkovci također je pristupio provedbi pripremnih radnji za prijavu projekta na spomenuti poziv, odnosno ponudio roditeljima djece u vrtićima mogućnost da svoje potrebe iskažu kroz ankete. Prilog kolege Marka Miladinovića. Damir sina Jakova u Vinkovački vrtić Tribor svakog radnog dana dovodi u jutarnjim satima. Radno vrijeme vrtića ovom roditelju odgovara u potpunosti. Po njemu nema potrebe za izmjenama. Pa moje mišljenje je da nema potrebe. Jer uvijek supruga i ja radimo u odvojenim smjenama, tako da popodne uvijek neko ima za pričuvati. Tog razmišljanja je i velika većina ostalih roditelja u ovom vrtiću, koji su također na ovom anketnom listiću zaokružili ne. Prema dosadašnjoj internoj anketi koju smo mi proveli u našim vrtićima, nekih 10% roditelja je iskazalo interes za popodnevnom smjenom. Anketni listić je to kojim roditelji djece mogu iskazati imaju li potrebu za popodnevnom skrbi za djecu, te trebaju li uslugu čuvanja i subotom. Jedna je to od glavnih demografskih mjera koje je predstavilo Ministarstvo za demografiju. Novost je i to da će postojati mogućnost rada vrtića i tijekom cijele godine, bez ljetne stanke koju mnogi prakticiraju. Po svemu sudeći, u vinkovačkim vrtićima to neće biti potrebno, no ipak treba pričekati do 15. ožujka do kada se može ispuniti anketa. Zbrinuti su svi, znači s 10-satnim programom vrtić radi od 6 sati ujutro do pola pet popodne i općenito roditelji su zadovoljni. Većina roditelja je zadovoljna tim rasporedom radnog vremena. Anketni upitnik može se pronaći i na stranicama grada Vinkovaca, može i u našim prostorijama gradske uprave se podići, može nam se dostaviti mailom, može se dostaviti u vrtiću. Pokaže li se u anketama u pojedinim gradovima, mjestima, rad u dvije smjene potreban, Vlada Republike Hrvatske to će ostvariti zapošljavanjem novih zaposlenika. Za dvosmjenski rad u vrtićima, novi projekt Vlade, predviđeno je 300 milijuna kuna, 85% financiranih iz Europskog socijalnog fonda. Nastao je ovaj projekt kao odgovor na pozive i upite roditelja o tome gdje će s djetetom kad im završi porodiljni ili roditeljski dopust, jer im radno vrijeme nije jednako radnom vremenu vrtića. Nastoji se njime i uljepšati sve lošiju demografsku sliku Hrvata. Ako to doprinese demografskom razvoju, ako to doprinese većem broju rađanja djece, mi to pozdravljamo jer u svakom slučaju mi se radujemo svakoj trudnoj gospođi. Nama je drago kada se djeca rađaju jer to znači da ćemo mi imati posla. Životinice male, napraviti farmicu, može, Nika, Tejice, od idemo. Uzeti kockice pa ćemo praviti, ćemo jednu pravi kućicu. Želiš pravi kuću? Posla u gradskim vinkovačkim vrtićima ima jer ove godine ih pohađa 424 upisanih, što je za 36 više nego prošle godine. I dalje ostajemo u Vinkovcima u kojima je prošlog vikenda održano gradsko i međuopćinsko, odnosno školsko natjecanje mladih Hrvatskog crvenog križa. Pokazali su i ovoga puta svoja znanje i vještine iz nekoliko djelatnosti kojima je zajedničko samo jedno – pomoći unesrećenima. I ove godine natjecanje u Vinkovcima najbrojnije je u Hrvatskoj. Dio atmosfere donosi vam Željka Maloševac.
Predstavnici 20 osnovnih i 7 srednjih škola, ukupno 250 učenika sudjelovalo je na gradskom i međuopćinskom natjecanju u pružanju prve pomoći. Pokazali su svoje znanje i vještine iz zdravstvenih djelatnosti, pružanja prve pomoći, povijesti i djelatnosti Međunarodnog pokreta Crvenog križa iz Međunarodnog humanitarnog prava, Konvencije UN-a o pravima djeteta te Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima. To su područja koja bi trebala biti poznata cijelom našem društvu. Mi bi zapravo svi trebali redovito se educirati iz ovih područja i biti redovito testirani. Mislim da bi naš život bio puno kvalitetniji. Raduje nas što, zahvaljujući podršci grada, naše županije, ravnatelja, posebice radu mentora i zainteresiranosti učenika, možemo imati ovako natjecanje koje je ponovo najveće u našoj državi. A upravo ovo natjecanje u Vinkovcima pokazuje kako mladi žele dati svoj doprinos razvoju civilne zaštite i žele svoje slobodno vrijeme iskoristiti kako bi pomogli drugima. Poručeno je i iz Stožera za zaštitu i spašavanje. A za njih je Crveni križ temelj civilne zaštite u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ako preko 200-250 sudionika imate danas na jednom mjestu koji su pokazali svoju veliku volju, svoju veliku želju da u humanom radu daju svoj veliki doprinos, samim tim pokazujemo da radimo jedan veliki i dobar posao. Pobjedničke ekipe predstavljat će Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci na međužupanijskom natjecanju koje će se održati u Iloku 14. travnja. A potom najbolje očekuje državno natjecanje koje će se održati u Vinkovcima od 10. do 13. svibnja. Dragi gledatelji, s nama su danas pobjednici natjecanja na kojemu je bilo više od 250 sudionika. U studiju pozdravljam gospodina Ivana Saračevića, mentora osnovne škole Stjepan Antolović iz Privlake i Ivu Domitrović, vođu, odnosno voditeljicu ekipe osnovne škole Stjepan Antolovića, te gospodina Krunoslava Marjanovića, mentora Vinkovačke gimnazije i Jakova Zucića, vođu ekipe. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Prije svega čestitke na osvojenom uspjehu, na pobjedi. Hvala. Odmah potom, kakvi su dojmovi s natjecanja? Pa, natjecanje Crvenog križa je jedno od najljepših natjecanja. Okuplja velik broj učenika, velik broj mentora. Jako se lijepo osjećamo na tom natjecanju, jako lijepo smo primljeni i još je ljepše kad se i pobjedi, onda je to jedan zaokruženi dojam. Da čujemo drugu stranu. Ja bih se jako lijepo složio sa kolegom, iznimno humano natjecanje u kojemu zaista imamo i dalje iz godine u godinu najveći broj natjecatelja i cjelokupnu organizaciju koja je fantastična i treba je u svakom slučaju svake godine iznova pohvaljivati. A što se tiče dojmova, dojmovi su zapravo iznimno dobri i kako je natjecanje odmicalo sa pojedinim satima i nakon određenih informacija i osjećaja učenika o tome kako oni stoje i što misle da su postigli, zapravo smo nekako sve bili više sigurni prema kraju da ćemo i pobijediti i da je naše prvo mjesto, premda vi do kraja zapravo ne možete znati s obzirom da je u našoj konkurenciji nekoliko jakih škola, srednjih škola iz Vinkovaca koje naravno uvijek imaju jako dobre ekipe i svake godine se naravno s nama izrazito natječu za prva tri mjesta. Pa sad nije baš bilo lagano, ali evo nekako smo uspjeli u zadnje tri godine, evo sada smo opet pobjednici, prošle dvije godine smo bili drugi, pa onda osjećaj bolji nego ikad u posljednjih nekoliko godina. Jeste li očekivali tu pobjedu? Pa na posljedku, da budem iskren, i jesam. Promatrajući ekipu, koliko sam ja s njima uspio i mogao biti s obzirom na dostupno vrijeme, izniman trud je uložen, rekao bih možda i s obzirom na početak priprema i najveći ikada do sad. U zadnjih nekoliko tjedana angažman je zaista bio iznad prosječan, iznimna ozbiljnost, pristup radu i na posljedku sustavnost, sistematizacija, suradničko učenje, pomaganje, jako puno uvježbanih radilišta na posljedku zajedno i sa učenicima naše škole koji su pomagali biti u volonterskom smislu i šminkeri i modeli, tako da možemo raditi s njima, odnosno pomoću njih. Na neki način meni su bili dovoljni i s obzirom na sve mogao bih reći da je ekipa iznimno zasluženo pobjedila i na kraju krajeva nije ni razlika baš toliko malena. Jeste li vi očekivali pobjede? Pa mi već godinama postižemo dobre rezultate iz natjecanja. Prošle godine nismo sudjelovali, malo smo bili bolesni, ali prije toga tri godine zaredom smo bili prvi na gradskom natjecanju i bili smo sudionici državnog natjecanja. Očekivali smo dobar rezultat.
ne možemo reći 100% da smo očekivali da ćemo biti prvi, ali evo, drago nam je što se to dogodilo. Koliko dugo se pripremate? Je li to zapravo višegodišnji rad? Pa ova ekipa je nešto posebnija u odnosu na druge ekipe. Mi smo vježbali 2 godine za ovo natjecanje. Trebali su ići prošle godine, ali bili su bolesni, pa smo onda produžili na ovu godinu. Ali da je naporno, jeste uistinu je naporno. Oni moraju svladati teoriju o Crvenome križu, o povijesti, o humanitarnim vrednotama, o Hrvatskom Crvenome križu i moraju svladati taj praktični dio pružanja prve pomoći. I to treba dosta uvježbavanja i dosta vremena da bi se tako nešto postiglo, tako da natjecanje samo nije jednostavno. Je li ista stvar i sa srednjom školom? Pa zapravo jako slično i sada će možda čudno zvučati, evo, činjenica da smo mi skoro mjesec dana prije samog natjecanja razmišljali da i odustanemo s obzirom da vam neprestano iskaču novi izazovi, 2-3 člana smo usputno izgubili radi krizme i to je tako već godinama, tako dok sve skupa uspijemo iznivelirati i okupiti ekipu i onda naposljetku vježbati sa poznatim članovima koji će se zaista i moći natjecati, nije baš jednostavno. Posljednjih nekoliko godina prolongirali smo početak samih priprema već na mjesec listopad, što zvuči jako čudno i nevjerojatno, ali jednostavno je to i potrebno i zbog zimskih praznika i zbog toga što je natjecanje timsko i jednostavno jedni od drugima iznimno ovise. A sudeći po posljednjih 7 godina, od kako sam ja mentor, natjecanja su sve izazovnija i sve teža, tako da su pripreme zapravo puno složenije i na puno više detalja treba misliti, no ipak sve se to zajedno jako isplati jer je natjecanje iznimno plemenitoga karaktera, jako lijepo natjecanje samo po sebi, iznimno druželjubivo i učenici i osnovnih i srednjih škola uživaju. Pa evo, mi smo u 7 godina 5 puta bili pobjednici, tako da na kraju krajeva ja mogu dalje biti iznimno radostan i zadovoljan onime što smo mi napravili. Sad kako će biti dalje, vidjet ćemo. Iva, kako je izgledalo natjecanje iz tvoje perspektive? Pa po meni je to jako lijepo natjecanje, svašta smo naučili, iako smo sami došli spremni. Bilo je zanimljivo upoznati nove učenike, to jest prijatelje, a i sama ta prezentacija natjecanja, ono što smo mi tamo vidjeli, doživjeli, bilo je stvarno lijepo i ugodno. Što ste sve morali učiniti kako biste pobijedili? Kako je izgledalo natjecanje? Pa za početak pisali smo ispite, to smo morali sami pripremiti, tu teoriju. To je solidno prošlo, ali poslije toga je slijedio taj praktični dio, to je po meni najteže, tu nas je pripremao naš mentor, on nam je puno pomogao i stvarno nas dobro pripremio, što smo i dokazali i uvjerljivo pobijedili na ta dva radilišta. Jakove, kako izgleda taj praktični dio, što sve morate znati? Pa dakle, praktični dio je, ja vjerujem, i najvažniji dio upravo ovoga, zato što taj dio natjecanja nije nešto što će biti potrebno samo za jedno područje, već zapravo za cijeli ljudski život, jer to je nešto na što uvijek možemo naići. Bitno je zbrinuti ozlijeđene osobe koje se trenutno tamo nalaze, našminkane su ozljede koje je potrebno zbrinuti na načine koje smo učili kroz zadnje vrijeme. I potrebno ih je dobro odraditi, u isto vrijeme izvježbati poziv hitne pomoći i na kraju dati dobar izvještaj članovima hitne pomoći. I mislim da je to zapravo vrlo korisno, jer to je, kao što sam rekao, situacija na koju možemo često naići u svakodnevnom životu, te stoga mislim da je to jedna od vrlina koju bi svaki čovjek trebao posjedovati. Morate paziti i na šminku i na grimase, na zaista puno stvari. Naravno, svaki detalj je bitan u takvoj situaciji i bitno je naučiti se prepoznati takve detalje. S obzirom da je ovo najmasovnije natjecanje, kakva je bila konkurencija? Konkurencija u našem slučaju nama više manje unaprijed poznata i prije nego što sam se ja prvi puta uključio samo natjecanje, imao sam spoznaje o tome jer smo mi prije toga neprestano bili drugi. Što nije zapravo slab rezultat jer je fantastičan sam po sebi, ali kod nas u srednjim školama je ukupno njih 7, a nama je izniman konkurent na posljedku. Jedini zapravo pravi, kako se ispostavlja, zdravstvena škola u našim Vinkovcima, kojoj je to u velikom dijelu i struka, tako da oni u tim radilištima zapravo sebe samo usavršavaju. Na posljedku oni to rade u nekoliko nastavnih predmeta i godinama naravno te vještine prenose na buduće generacije, tako da se mi zapravo jako moramo potruditi da ih u tome dijelu dobijemo. A u ostaloj polovici pitanja i ukupnih bodova na testovima na posljedku učiti redovno i sistematski i neprestano se ponavljati, preispitivati, zbog
toga što imate jako puno različitih malih podataka i detalja o tome i mnogo godina i datuma i na posljedku i pravila vezana za sam Međunarodni odbor Crvenog križa, federaciju itd. I danas je to na posljedku i svjetski proces, odnosno i svjetska organizacija sa jako puno različitih institucija koje su u to uključene, jako velik broj volontera u svijetu, međunarodnih humanitarnih akcija, tjedana i dana u kojima se nešto obilježava tijekom godine. Tako da se lako pomiješa jako kompleksno gradivo ako se jako slaže sa mnom. Tako je. Što dalje slijedi i koji su vaši sljedeći koraci? Kada je sljedeće natjecanje? Sljedeće natjecanje je 14. travnja i nažalost ne možemo odmah na državno, moramo najprije na regionalno u okviru ove naše tri županije sa juga Slavonije, Požeško-slavonska, Brodsko-posavska i naša. Sljedeće je 14. dakle travnja u Iloku i tu se natječemo sada sa još jednom školom više, ukupno nas je 8. Pa evo, s obzirom na nekadašnja iskustva, ako mogu tako suditi, kada smo 4 godine zaredom pobjeđivali u Vinkovcima, mi smo iste te 4 godine sve 4 pobjedili i na regionalnom natjecanju. Konkurencija ovdje puno drukčija, no opet nimalo lakša, odnosno još i teža, imate sada nekoliko škola koje se ili time direktno bave, ili imate kombinaciju učenika gimnazije i zdravstvene škole matičnog grada, koje su zaista jake i s njima se onda moramo opet boriti na neki drugi način. Novina je dodatna što sada moramo na jednom radilištu posebno odraditi, odnosno demonstrirati reanimaciju, odnosno svaki član ekipe posebno, tako da se to evo još dodatno treba sada uvježbati s obzirom da se na to nismo fokusirali u posljednje vrijeme, nije nam bilo potrebno. Državno natjecanje događa se ove godine u Vinkovcima u svibnju, je li to dodatan motiv? Pa naravno da je, pa svi se veselimo biti sudionici toga državnog natjecanja, a pogotovo da budemo još i domaćini. Evo, mi smo imali priliku sudjelovati na državnom natjecanju u Kninu, bilo uistinu prekrasno jedno iskustvo koje nije mogla pokvariti čak niti kiša. Vi, ali ako se ne varam, odlazite u Italiju, kojim točno povodom? U Italiju posljednjih nekoliko godina, evo, uz pomoć Gradskog društva Crvenog križa, idemo na svjetsku smotru i Dan mladih, odnosno i volontera i svih ostalih članova međunarodnih i društava i odbora Crvenog križa. To je jedan zajednički susret, idemo obilježiti sve ono što se događalo ili krenulo još iz 1850-ih, odnosno kraja toga razdoblja i samog osnivača Andrija Dinana, jer po njemu, odnosno jednom njegovom važnom datumu, je na posljedku i taj 8. svibanj danas je jedan od najvažnijih, odnosno zapravo najvažniji dan u obilježavanju prve pomoći i svega onoga što se veže uz djelatnost Crvenog križa, Crvenog polumjeseca i ostalih društava diljem svijeta. Pa evo, kroz tih nekoliko dana mi ćemo se okupiti i u jednom jako lijepom programu koji je organiziran za sve, u kampiranju i na posljedku i u jednoj velikoj procesiji proći, dakle, od nekadašnjeg mjesta sukoba između dviju zaraćenih vojski, austrijske monarhije i same Italije, odnosno Francuza, do samoga Solferina, gdje su se vodile te velike bitke i gdje su se prvi puta o ranjenicima počeli organizirano brinuti i skrbiti, što je bio presedan u svjetskoj povijesti i svemu tome. Iva, zašto i kada si odabrala volontiranje? Pa to mi se svidjelo, puno sam o tome gledala na televiziji i mogla čitati, ali kada sam se uključila u to, to mi je dalo neki dodatni osjećaj i poziv da se time nastavim baviti. Koje su prednosti volontiranja? Pa ako se negdje nađemo i nešto nam se dogodi, mi uvijek se možemo pobrinuti i spasiti život čak, što je baš pravi, pravi poziv. I to nas dodatno podsjeća da se trebamo time baviti. Jakove, kako je započela tvoja volonterska priča? Prije koliko godina? Pa evo, ja sam zapravo tek nedavno počeo s aktivnim volontiranjem, no trudim se to što u većoj frekvenciji nadoknaditi ovo vrijeme koje nisam to radio, ali uvijek me zapravo pokretala ta ideja da možemo pomoći nekome i često se ljudi zapravo odmaknu od te ideje s obzirom da u današnjem društvu svi smo na neki način pokrenuti materijalnom kompenzacijom, ali mislim da se to ne može mjeriti s osmijehom na ljudskom licu nakon što im pomognemo. To si jako lijepo rekao. Koliko često se sastajete, koliko često vježbate? Pa općenito, trenutno za natjecanje se sastajemo što češće. U zadnjih par dana je to bilo vrlo intenzivno prije natjecanja, ali u gradskom društvu je situacija nešto drugačija. Tamo svake subote imamo klub koji se održava, te time zapravo
učimo neke nove životne kvalitete i time zapravo se pripremamo na budućnost. Pitat ću vas jedno konkretno pitanje, na primjer ako naiđemo na nesreću sa ozlijeđenim osobama, što učiniti redom? Prije svega potrebno je provjeriti pristup. Ako imate još ljudi sa sobom, naravno to je vrlo poželjno. Nakon toga morate procijeniti trijažu koliko su zapravo ozljede teške i kojim ćete ih redoslijedom zapravo provjeriti. I najbitnije je pozvati hitnu pomoć. Naravno, s obzirom da prva pomoć ima nešto drugačiju funkciju, ona se radi na licu mjesta i ondje trebate obaviti sve obavezne postupke za prvu pomoć koju smo zapravo mi uvježbavali zadnje vrijeme. Iva, što ako je netko slomio ruku? Pa njemu ćemo pomoći. Moramo mu imobilizirati ruku. Prije toga, ako je potrebno, staviti sterilni materijal. Nakon toga moramo ga još pregledati ako ima nekih ozljeda i to sve sanirati. Što kažu mentori na ovo? Evo, Ivane, komentiraj. Pa trema malo. Znači, govorimo o unutarnjem ili vanjskom prijelomu, pa onda ovisno o tome primjenjujemo i sterilni materijal. Najvažnije je mobilizirati i pozvati pomoć. I pružati neprestano psihosocijalnu podršku dok ne dođe, naravno, službena institucija, odnosno prva pomoć. Na posljedku vidjeti što je sa ostalima. Jako dobro odraditi sekundarni pregled, pogledati ima li još nekih velikih, pa možda i manjih ozljeda, jer ove godine smo na jednoj ozlijeđenoj osobi imali 7 različitih ozljeda, što višeg ranga značenja, što ovih manjih. U svakom slučaju, to su složene životne situacije u kojima se može zaista svašta izdogađati, pa onda jedan otvoren prijelom ili zatvoren može biti samo jedan u nizu od takvih izdvojenih slučajeva ili ozljeda. Iva, jako su najbolje što znaju pokazali u subotu. Ipak, recite mi zašto biste preporučili svima da volontiraju? Iva, izvolite. Pa ja bih svima preporučila baš ako se nađu na mjestu nesreće, znaju što trebaju učiniti i to je jedan od naših misli vodilja. Ne morate biti super junak da bi spasio život i mislim da je to stvarno jako bitno. Jako da. Pa mislim da bi cilj svakog čovjeka trebao biti doprinijeti društvu što više, a kako drugo doprinijeti nego pomagati drugima. Hvala vam što ste došli danas u goste, što ste gostovali u programu Plave Vinkovačke televizije. Želimo vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala najljepše. Mi smo, dragi gledatelji, ponovno s vama nakon kratkog predaha. Nama je, dragi gledatelji, i organizator natjecanja o kojemu smo upravo pričali sa sudionicima, gospodin Branko Tomić, ravnatelj Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima Plave Vinkovačke televizije. Kako je to sve u subotu izgledalo iz vaše perspektive? Sjajno. Kao i svake godine, znači mi smo izuzetno ponosni što je naše natjecanje već 18 godina u nizu, daleko najmasovnije na ovoj razini, znači gradskih i međuopćinskih natjecanja.
kad računamo da imamo 111 gradskih i općinskih društava, znači koji svi provode ta natjecanja, a da su Vinkovci 14. grad po veličini, onda zaista imamo razloga, to s ponosom reći, da je to jedan veliki potencijal zapravo i zapravo jedna široka baza budućih volontera koji će biti danas sutra temelj sustava civilne zaštite. Natjecanje je, što se nas tiče, bilo sjajno, znači nas kao organizatora Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci, jer ono se, kažem, provodi točno određenog datuma prema kalendaru školskih natjecanja Agencije za odgoj i obrazovanje Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. Tu imamo veliku podršku Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca, tako da za nas iznenađenja nema. Točno se zna, znači, tko što radi, imamo krasne volontere, znači koji su točno prije toga, znači, educirani za određene aktivnosti koje provode, znači vidjeli ste ove našminkane ozljede, zato isto imamo tečaj, to smo proveli u siječnju, znači tečaj za nove šminkere koji će prikazati zorno te ozljede. Zahvaljujući ovo malim manekenima koji su bili iz osnovnih škola Ivana Gorana Kovačića, Bartola Kašića, Ivane Brlić-Mažuranić iz Andrijaševaca, koje smo naučili na koji način se trebaju ponašati kad imaju našminkanu tu ozljedu, znači kako to zapravo boli u stvarnom životu, da to odglume lijepo, tako da naši sudionici znaju to i prepoznati i na adekvatan način pružiti tu pomoć. Naravno da su tu profesionalci Gradskog društva Crvenog križa, nas ima ukupno 6 i mi to ne bismo sami mogli odraditi. Nama je ukupno, evo, ovaj prateći dio, znači kao radne ekipe, šminkeri, manekeni i dakle pomoćnici koji su dijelili testove, ukupno je 61 osoba bila, znači dodatno uz ovih 189 koji su bili sami natjecatelji. Naravno, to je zahvaljujući velikom trudu mentora školskih ekipa, podršci ravnatelja škola i naravno vidjeli ste i sami, znači, zainteresiranosti mladih za ovo naše natjecanje. Jer mi želimo da to bude festival znanja i prijateljstva, jer Crveni križ je zapravo jedna velika obitelj. Rekli ste 189 natjecatelja, koliko je to škola? 20 osnovnih škola i 7 srednjih škola. Je li teško organizirati takvo natjecanje? Pa evo, ja mislim da nije. Znači, trebate samo uložiti volju, trud i to sve ide samo po sebi. Kažem, 18 godina mi to u nizu već radimo i točno se zna tko što radi. Dakle, i profesionalci, volonteri, svako ima svoje zaduženje i to sve klapa. Znači, evo i uz podršku Opće županijske bolnice koja nam također posudi određene rekvizite koje mi nemamo, ali dakle, sve ostalo, zavojni materijal i to, dakle, to sve imamo, sve ono što nam je potrebno za samo natjecanje. Jesu li natjecatelji u Vinkovcima imali iste zadatke kao negdje drugdje? Da, znači zadaci su jednaki, testove dobivamo iz Zagreba, znači predsjednik povjerenstva za provedbu natjecanja dobije testove mailom, znači neposredno pred natjecanje i onda se to umnoži i nakon toga se, znači, ima 4 testa i 2 praktična radilišta sa po 3 određene osobe i nakon, znači, kad se to umnoži, na sam dan natjecanja se podijele ti testovi, znači jednaki su zadaci u cijeloj Hrvatskoj. S obzirom na to, jeste li zadovoljni rezultatima? Naravno da jesmo, evo, kao što su vaši prethodni gosti i naši volonteri i rekli, znači u zadnjih 5 godina mi imamo 3 druga mjesta u državi i 2 treća mjesta u državi, na što smo izuzetno ponosni. Znači, to su bile ekipe Gimnazije Vinkovci i Zdravstvene veterinarske škole. Što dalje, koji su vaši sljedeći koraci? Što se tiče natjecanja, sljedeća razina je međužupanijsko natjecanje koje će biti održano 14. travnja u Iloku. Na tom natjecanju sudjelovat će pobjednici gradskih i općinskih natjecanja iz Brodsko-posavske, Požeško-slavonske i Vukovarsko-srijemske županije, a najbolji od najboljih, znači pobjednici i osnovne i srednje škole, putuju daleko na državno natjecanje mladeži Hrvatskog Crvenog križa u Vinkovce. Hoće li na tom natjecanju koje slijedi konkurencija biti jača ili je ipak bila ovdje? Pa mi znamo otprilike nekih 6-7 ekipa osnovne škole i 3-4 ekipe srednje škole da su izuzetno jake. Godinama se pripremaju, kažem opet, uz veliko zalaganje mentora školskih ekipa i znamo, znači, da je tu vrlo jaka konkurencija. Ja vjerujem kad bi možda 2-3 ekipe s našeg gradskog i općinskog natjecanja došle na međužupanijsko natjecanje, da bi isto tako bilo u samom vrhu. Naravno da je postoje vrlo jake ekipe, posebnice iz Županje, iz Slavonskog Broda, iz Nove Gradiške, evo, s kojima ćemo se boriti za prvo mjesto i evo, nadamo se da ćemo putovati u Vinkovce na državno natjecanje. Evo, spomenuli ste već nekoliko puta to natjecanje u svibnju u Vinkovcima, kako teku pripreme? Pa posebna nam čast da je glavni odbor Hrvatskog Crvenog križa odlučio da ovogodišnje državno natjecanje mladih Hrvatskog Crvenog križa bude baš u Vinkovcima. Zato što ove godine Hrvatski Crveni križ obilježava 140 godina kontinuiranog djelovanja na tlu današnje Hrvatske, 65 godina organiziranog prikupljanja krvi u organizaciji Hrvatskog Crvenog križa i 25 godina od međunarodnog priznanja Hrvatskog Crvenog križa kao punopravnog člana međunarodnog pokreta Crvenog križa. Jedna od središnjih točaka tih značajnih
obljetnica će biti zapravo državno natjecanje mladih i tu nam je onda zaista jedna velika i posebna čast da to bude baš u Vinkovcima. Mi ćemo se potruditi da u gradu koji ima eto kontinuitet života 8200 godina pokažemo da taj grad isto tako ima i budućnost, to su naši mladi i naravno da svim onim gostima koji dođu iz drugih dijelova Hrvatske, iz Dalmacije, iz Like, iz Zagorja, Međimurja, pobjednici koji budu došli ovdje, da im budemo uzorni domaćini, da im pokažemo sve one naše komparativne prednosti, znači i kulturno-povijesne znamenitosti, ali jednako tako i ove prirodne ljepote kojima obiluje naša istočna Slavonija. Koliko sudionika nas očekuje? Znači ima 10 međužupanijskih natjecanja, negdje jedna županija, negdje dvije, negdje tri, to ovisi o broju stanovnika, odnosno broju škola koje su na tom području. I znači 10 pobjednika u kategoriji osnovnih škola i 10 pobjednika u kategoriji srednjih škola dolaze u Vinkovce. Pripreme smo obavili, znači evo ravnatelj osnovne škole Ivana Gorana Kovačića, profesor Krešimir Marijanović i ja smo članovi državnog povjerenstva za provedbu natjecanja jer će ekipe biti smještene u dvorani 4. osnovne škole u Vinkovcima, a eto domaćini će biti Gradsko društvo Crvenog križa Vinkovci, pa smo imali već dva sastanka državnog povjerenstva, jedan u Zagrebu i jedan u Vinkovcima, gdje su se članovi državnog povjerenstva koji nisu iz Vinkovca upoznali s lokacijama gdje će se odvijati natjecanje. S obzirom da mi imamo krasan park u središtu grada, tako da će biti u javnom prostoru natjecanje i naravno naši sugrađani će moći doći vidjeti uživo kako to izgleda. A vjerojatno ćemo možda jedan dio natjecanja, jer je to dosta ekipa i dosta pozicija, možda ćemo napraviti takvu kombinaciju, znači veliki park u središtu grada i park Lenin je odmah na ulazu, evo neposredno blizini Plave Vinkovačke televizije, a vjerujem da ćete i vi to popratiti. Naravno, spomenuli ste malo prije i obljetnicu dobrovoljnog darivanja krvi. Jesu li možda trenutno neke akcije u tijeku ili uskoro na rasporedu? Pa evo, imamo 23. ožujka akciju u Vinkovačkoj vojarni, tako da je to je za pripadnike Hrvatske vojske. A evo, možemo opet s velikim ponosom reći da prema onom godišnjem planu koji donosimo u suradnji sa odjelom za transfuziju Kliničkog bolničkog centra Osijek, znači po tom planu, prošle godine smo prebacili plan i ostvarili smo ukupno 122,40% od planiranih, odnosno ukupno 2142 doze. Ono što nam čini posebno ponosnim, to je činjenica da je od tih ukupnog broja prikupljenih doza 361 doza prikupljena od onih koji su po prvi put dali krv. To je ukupno 16,85% novih darovatelja, a prosjek za Hrvatsku je 7%. Znači, ovi motivacijske naša predavanja i evo ovaj pojačani rad s mladima u svim školama, pogotovo u srednjim školama, znači kad im pokažemo što Crveni križ radi i da je jedna od naših temeljnih zdravstvenih djelatnosti, naravno organiziranje i prikupljanje krvi, onda oni jedva čekaju svoju 18. godinu kako bi po prvi put mogli dati krv. I zato je taj naš postotak izuzetno visok, odnosno dvostruko veći nego u drugim dijelovima Hrvatske. Čestitamo na tim sjajnim brojkama. To je zasigurno i nekoliko spašenih života. Hvala vam što ste i danas došli u goste i želimo puno uspjeha i sreće u daljem radu i organizaciji. Hvala vama i Plavoj Vinkovačkoj televiziji što prati sve naše humanitarne aktivnosti. Hvala još jednom. Dragi gledatelji, slijede i vijesti Plave Vinkovačke televizije u nastavku programa. Zbog obimnog dnevnog reda koji ih očekuje do uskršnje stanke, saborski zastupnici plenarni radni tjedan umjesto uobičajene srijede započinju danas. A u utorak bi konačno trebala biti i sjednica saborskog odbora za ustav na temu amandmana na prijedlog novog saborskog poslovnika. Tjedan će započeti raspravom o konačnom prijedlogu zakona o obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu kojem je cilj definirati OPG kao prepoznatljiv i prihvaćen organizacijski oblik poljoprivrednika te proširenje djelatnosti OPG-a, razvoj vlastitih kapaciteta u proizvodnji kao i omogućavanje gospodarskog rasta, razvoja i restrukturiranje OPG-ova i poljoprivrede. Predloženim zakonom proizvodni resursi kao što su traktori, kombajni, stoka neophodni za obavljanje poljoprivrede bit će zaštićeni od ovrhe, kao i imovina nužna za obiteljski život i stanovanje. Registar OPG-ova će biti javan kako bi se točno znalo tko što i koliko proizvodi. Udruga manjinskih dioničara pozdravlja evidentan zaokret u pristupu novog izvanrednog povjerenika za Agrokor Fabrisa Peruška, koji je od prvog dana, kako priopćavaju, očigledno usmjerio napore u postizanje pravične i zakonite nagodbe, a ne vođenje osobnih bitki poput njegovog prethodnika. To je vidljivo iz činjenice da je u manje od 10 dana gospodin Peruško prepoznao svu nelogičnost taktičkog osporavanja osnove tražbina Sberbanke i ozbiljno se približio uključivanju iste u postupak nagodbe,
što će u konačnosti zasigurno doprinijeti kvaliteti cjelokupnog procesa, poručuju manjinski dioničari. Udruga je uvjerena kako će u svrhu postizanja zakonite nagodbe novi povjerenik ispraviti i ostale nelogičnosti i nezakonitosti koje je bivši povjerenik namjerno ili iz neznanja učinio ili propustio učiniti, zaključuju u svom priopćenju. Predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika Silvano Hrelja, komentirajući najavljenu mirovinsku reformu, ocijenio je nedopustivim povećanje penalizacije za odlazak u prijevremenu mirovinu, dok pozitivnim smatra reviziju beneficiranog radnog staža. Ono što je nedopustivo je povećanje penalizacije i skraćenje roka za odlazak u prijevremenu mirovinu s 5 na 3 godine, jer to ne donosi ništa za državni proračun, a donosi novu veću doživotnu penalizaciju za građane, izjavio je Hrelja na marginama 7. izvještajne tematske konvencije SDP-a. Kao najkvalitetniji dio najavljene reforme drži reviziju beneficiranog radnog staža. Oni koji su do sada imali beneficirani radni staž zasigurno neće biti ugroženi. Radi se o nekom budućem uređenju jer doista neke tehnologije više ne postoje, kazao je. Što se tiče najava o uvođenju nacionalne mirovine, Hrelja ističe još je puno nepoznanica, odnosno nije jasno jesu li u igri imovinska prava ili samom prihodom na prava koja bi ju definirala. Možda netko nema staža, ali ima prihode od nekretnina. Dakle, puno je nepoznanica i još u fazi dobrih želja. Rekao je to dodavši da je ministar već pokazao spremnost surađivati. Udruga roditelja vitalno ugrožene djece Kolibrić i Udruga za pomoć djeci i obiteljima suočenim s malignim oboljenjima krijesnica u ime svojih štićenika i svih građana koji će u budućnosti trebati sredstva Fonda za inovativne terapije uputili su predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću priopćenje u kojemu stoji kako je prošlo 100 dana od njegova obećanja da će donijeti sustavno rješenje za liječenje djece. Sve što se od tada do danas učinilo je otvaranje računa i poziv građanima da uplaćuju novac, odnosno prikupljanje sredstava od onih istih koji plaćaju premijera i ministre da rješavaju njihove probleme, priopćile su udruge. Podsjećaju kako je nakon prosvjeda udruge Kolibrić i održanog 30. studenog 2017. godine na Trgu Svetog Marka njihove predstavnike primio premijer te obećao da će u roku 2 tjedna ministar zdravstva Milan Kujundžić izaći s prijedlogom kojim će se sustavno riješiti njihov problem. Ministar je otvorio žiro račune i pozvao građane i tvrtke da uplaćuju novac, a vlada još nije uplatila niti kunu, ističu. Europska zdravstvena organizacija u svibnju i lipnju odobrila lijekove za oboljele od neuroblastoma, odnosno spinalne mišićne atrofije. Majka prvog djeteta oboljelog od spinalne mišićne atrofije koji je primio lijek Spinrazu u listopadu prošle godine, nedavno je u javnom pismu opisala napredak djevojčice te i pozvala vladu da pomogne i drugoj djeci uz upozorenje da oni vremena nemaju. Vukovar je simbol otpora i pobjede. Zaslugom branitelja Vukovara danas živimo u miru i slobodi. Rekao je to ministar obrane Damir Krstičević u Vukovaru na svečanoj akademiji održanoj u povodu obilježavanja Dana branitelja Vukovara. I tom prilikom, kao i na polaganju vijenaca za sve one koji su dali svoj život za neovisnu Hrvatsku, naglašena je uloga branitelja Vukovara u Domovinskom ratu, no i potreba da se danas zajedništvom i domoljubljem gradi bolja Hrvatska. U tom trenutku, još uvijek u onoj državi, u onom sustavu, trebala neizmjerno velika hrabrost i ljubav stati nenaoružan, postrojiti se pred očima svih službi i doušnika iz onog vremena koji znate koliko je puno bilo. I molim i predsjednicu i vladu i sabor da se Slavonija više ne mora i natit i boriti, nego da se svi zajednički uključimo i borimo i vratimo Slavoniji duh koji je nekad imala. U
u organizaciji Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta i Hrvatske gospodarske komore u Vinkovcima je u okviru tjedna prava potrošača edukacijom za gospodarstvenike obilježen Svjetski dan potrošača. Tjedan prava potrošača održava se u još 6 hrvatskih gradova s ciljem pružanja svih informacija o propisima iz područja zaštite prava potrošača i njihovog što lakšeg ostvarivanja. Pri sudu časti u Hrvatskoj gospodarskoj komori kao i u obrtničkoj, svi gospodarstvenici i obrtnici imaju mogućnost sporove riješiti mirnim putem, bez sudova. Poručeno je između ostalog i to prilikom obilježavanja. Ono sve što vam se dogodilo u vašem poslovanju možda ne treba odmah pokrenuti parnicu, ići na sudove. Znamo da je to i dugotrajnije i skuplje. Pa evo, ja ovim putem pozivam sve koji su ušli u nekakav problem i trebaju nešto brži put rješavanja tog spora da ipak se obrate našem centru za mirenje pri HGK. U obrtnom registru vi možete dobiti podatak ako netko vama nudi, znači, vodoinstalaterske radove. Vi točno vidite u obrtnom registru koji je na internetu da li je on kvalificiran za te radove. Znači, mi imamo među obrtnicima ljude koji su položili majstorski ispit i koji imaju oznaku, znači, 5 u registru, znači u obrtnom registru, i iz te oznake 5 se vidi da je on položio majstorski ispit za vodoinstalatera. I vrijeme danas. Promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima i mjestimičnom kišom, češćom na Jadranu i uz njega. Lokalno su mogući pljuskovi te grmljavina ponajprije u Dalmaciji i Slavoniji. U središnjoj Hrvatskoj očekuje se najviše suha i sunčana vremena. Puhat će umjeren, ponegdje jak jugozapadnjak na Jadranu i jugo. Najviša dnevna temperatura većinom od 15 do 20 stupnjeva Celzijevih. U Gorju i na sjevernom Jadranu nešto niža. Pogledajmo i grafički prikaz vremena. Dragi gledatelji, korak po korak ili u našem slučaju minuta po minuta stigli smo do kraja prve ovotjedne emisije. Hvala vam na pozornosti. Sutra je s vama kolegica Tatjana Markić da u isto vrijeme na istom mjestu, dakle od 11 sati. Želimo vam lijep i ugodan ostatak dana. Doviđenja. Doći ću ti jednom ko sin majci, s dugog puta umoran u duši. Donijeću nedosanjane snove, što i život s godinama sruši. A ti budi prkosna i lijepa, od proljeća satkam plašt odjeni. Dočekaj me, obriši mi suze, kad se vratim po mir izgubljeni. Kad se vratim po mir izgubljeni. Zamiriši Slavonijo bagremom i trešnjom, okiti se dukatima i šokačkom pjesmom. Zagrli me livadama i rosom na svijetu i pokri me nebom najljepšim na svijetu.
doći ću ti jednom kad sve prođe. Kad sve želje budu iza mene, donijeću ti u očima tugu i srce što bez ljubavi vene. A ti budi prkosna i lijepa, od proljeća satkam plašt odjeni. Dočekaj me, obriši mi suze, kad se vratim po mir izgubljeni. Kad se vratim po mir izgubljeni. Zamiriši Slavonijo bagremom i trešnjom, okiti se dukatima i šokačkom pjesmom. Zagrli me livadama i rosom na cvijetu i pokri me nebom najljepšim na svijetu. Zamiriši Slavonijo bagremom i trešnjom, okiti se dukatima i šokačkom pjesmom. Zagrli me livadama i rosom na cvijetu i pokri me nebom najljepšim na svijetu. I pokri me nebom najljepšim na svijetu.